Dobar večer svima. Posebno je prijatno biti u sali Doma za kulturu Danilovgrad. Ovdje sam gledala i prisustvovala mnogim lijepim promocijama i ona ima neku svoju tradiciju i svoju vrijednost i baš mi je, kad je rekao da će biti promovisana knjiga ovdje, bilo posebno drago. Knjiga kolumni je nastala, birao se neki period kad će izaći i Alekova neka želja je bila da uhvati baš ovaj komad vremena koji je knjigom i opisao. Ono što je djelovalo i tada kad su objavljivane kolumne i kad smo čitali, razmjenjivali svoje utiske i kad god sam napisala odlično, sada kada sam ponovo čitala kolumne kao tekstove koji su dio knjige, to su bili još mnogo bolji tekstovi i neuporedivo jače poruke nego što sam tada ih doživljavala na portalu kad su objavljivane kao kolumne. To mi je dalo neki posebni opet osvrt i uvid u cijelo ovo vrijeme i posebno Alekov način izražavanja koji me od starta posebno dojmio, što bi rekli, zato što je od te njegove prve kolumne koju je poslao kao neki mladi politikolog tek svršeni, ko mi pobi džedove doktore, to je toliko bilo fascinantno i toliko je bila ta njegova utemeljenost o kojoj je pričao i ovdje sam, vezana za antifašizam, za osnovne vrijednosti koje bez tog antifašizma nema civilizovanog društva i vrijednosti koje se baštine. Tako da sve što je poslije pisao sadrži u sebi te vrijednosti antifašizma i sadrži u sebi poruke koje je tada i na različiti način odatle slao. Znači, u svakoj kolumni su one vrijednosti koje je naslijedio od svojih predaka i koje je tada kao neko sjeme posadio za ovu knjigu. Možda da je znao tada da ta prva kolumna je u stvari sjeme knjige. Mislim da to nisi znao ni tada, da će voditi do ovoga. A sve što radi uvijek me fascinira, jer se oko svih stipendija, oko svega trudi sam. Kad god je trebalo neke preporuke da se pišu ili nešto, ja samo bila zadivljena, ali moguće kako on došao do ovoga da ima ovdje ovaj studijski program ili tako nešto. Tako da je jedan jako vrijedan i vrijedan mladi čovjek koji specifičan način izražavanja ima i nadam se će biti i kolumne 2, kolumne 3, da će iskre slobode biti malo neka veća vatra slobode. Evo.